od Saše Štulhofera imao prilog po ovom pitanju? Pa mislim da su zapravo ovo pitanje ili komentare bilo jako dobro. Ono, tip argumentacije, mislim, nam je stvarno važno po koju ću odgovoriti na to. Prvo ste rekli ste, ne postoji apsolutna kauzalnost između besplatnosti, kažem, i smanjivanja kvalitete. Slažem se, ono što sam pokušao reći na početku, nisam bio dovoljno jasan. Ja mislim da u specifičnom kontekstu kojeg definiraju ili karakteriziraju dvije stvari, to je A. Nedostatak bilo kakve sustavne kontrole kvalitete nastavnika. Plus, u sustavu gdje besplatnost podrazumijeva ne samo dodatno ulaganje javnih sredstava, ovih 300 miliona koji stalno govore, to nije dovoljno. Nama su potrebne istinske, realne stipendije za siromašne. I trebamo imati još niz drugih financijskih mjera koje će omogućiti da, ovo što je Kani rekla, da neko koji je siromašan ne samo uđe, nego i ostane tamo. Dakle, radi se o puno većoj svoti. Ja ne vjerujem da doista postoji takva svijest u donositeljima društvenih odluka da će to ići u tom smjeru. Drugim, mi ćemo u tom specifičnom hrvatskom kontekstu, ako hoćete, ja mislim da bi se desilo ovo što, nažalost, što kažem. Drugo, kažete i vi, kolega, važna je solidarnost. Na prvi pogled, ono, ko bi mogao se ne složiti s vama? Ono što je moj problem, uzmite metaforu besplatnih udžbenika. To je solidarnost. Po mom mišljenju, to je ne samo nepravedno, nego razbacivanje novca. Zašto? Znate, vrlo jednostavna situacija. Djeca koja dolaze iz depriviranih obitelji, loše polaze u školi. Zašto? Zato jer obitelji nemaju onu količinu kulturnog kapitala, onu količinu znanja, poticanja, dodatnih sati glazbe, muzike, ovog onoga, da bi ta djeca jednako dobro ocjenjivala. To već će naravno utjecati na mogućnost njihovog upisa na fakultetu. Umjesto da i bogati, da tako pojednostavno vulgarno, da i bogati dobiju besplatne udžbenike, zašto taj novac ne ide na dodatne programe u školi, koji će biti usmjereni upravo na tu djecu koja zaostaju u učenju, zbog toga obiteljska situacija nije takva kao kod drugih. I na taj način im zapravo pomažemo u budućnosti i pri upisu u visokoškolsko obrazovanje. Dakle, solidarnost je uvijek najpravednija, to pokušavam reći. A to se često zaboravlja.